Pa tako, povijest fabrike počinje negdje oko 1890. godina kad su kupljeni tereni prilike od obitelji Malovoz i na tom terenu je izgrađena jedna fabrika koju su gradili Italijani. Prvi vlasnici su bili Italijani. Jedan od direktora, odnosno tehničkih direktora, bio je Italijan, čiji potomci još žive na Šipanu. Ta se fabrika u početku bavila uglavnom konzerviranjem ribe. Bile su kutije u koje se riba solila, kuhala i konzervirala. I to se prodavalo tadašnjom cijelom austro-ugarskom državi i carevini. Poslije rata, poslije Drugog svjetskog rata, kad je bila nacionalizacija, uništeni su svi strojevi koji su tada postojali, nešto je prebačeno u Slano. U Slanom je par godina to egzistiralo, uglavnom lošo, sve to u Slanom napušteno i napravljen je tada hotel Admiral. Ovdje je ostalo prazno postrojenje i neko se vrijeme poslije rata, prilike 20 godina, solila riba, da bi to negdje koncem 60 godina bilo sve zapušteno i malo to rasulo se, počeo propada krov, vrata, prozori i na koncu konca zgrada je sravnjena sa zemljom i imamo ovo što sad imamo. Samom činjenicom da u mjestu nije bilo nikakvog igrališta, mi smo kao udruga mladeži, tada ne toliko kao udruga nego kao ekipa, počeli tamo ganjati loptu između dva kamena, a igralište samo je napravljeno tijekom Domovinskog rata kada je bilo puno vojske ovdje na Šipanu i oni su organizirali jedan turnir na kojem je sudjelovalo puno ekipa iz vojske i ekipe sa Šipana i tada su po prvi put ocrtane dimenzije igrališta, doneseni su golovi sa Suđurđa, a onda je kasnije udruga mladeži to sve malo obnovila i napravila nove golove ovakve kako su danas. Fabrika nikad službeno nije bila igralište. Ona je od bivšeg vlasnika firme Dubrovačko Primorje iz Dubrovnika napravljena kao platforma za teniske terene. Međutim, došao je Domovinski rat, stalo je sve tamo, osim što je stalo ganjanje lopte. I postoji tu jedna priča oko postavljena koša koja je možda najvažnija. Kad smo mi postavljali kao udruga koš, onda smo usmeno pitali direktora firme Dubrovačko Primorje, tadašnjeg vlasnika gospodina Pera Vičana, možemo li mi taj koš postaviti. On je rekao, vi postavite koš, međutim morate znati da to nije igralište i da će jednog dana tome vjerojatno doći kraj. Ovo je meni prvi put da nešto čujem, da se imaju graditi apartmani gdje je igralište. Ja sam uvijek rekao, od kad sam došao na Šipan, da su mi djeca najveća radost i veselje ovdje u Šipanskoj luci. Treba nam igralište, a treba i apartmani, jer igralište je za zabavu, za radost i veselje djece, a ruku na srce apartmani su za biznis, za to da se može živjeti. Mislim da će time nama puno faliti jedno važno mjesto ovdje za svu djecu i za sve mlade u mjestu. To je pravo hotela, mislim njihovo je zemljište, ali sigurno da bez fabrike neće biti isto. Pa meni znači puno fabrika jer cijeli svoj život, cijelo svoje djetinjstvo i dok smo bili ovdje u osnovnoj školi svaki dan smo provodili ovdje i svako ljeto navečer tu se ljudi skupljaju, svi prijatelji, zabavljamo se i tako. Pa ako bi se našlo adekvatno mjesto za igralište, onda se mogu graditi apartmani, mogli bi se graditi apartmani samo u smislu hotelskih sadržaja. Nikako za komercijalne svrhe i prodaju. A ako se ne može naći zamjensko igralište, onda sam svakako da igralište ostaje na postojećem mjestu.
So yeah, on the spot where the post office is, there's going to be apartments. Like, there are going to be 4 houses on the back and 2 diagonal in the front, and a shared swimming pool area. Ako se može napraviti, ako bi se mislio od tih apartmana da se ima koristi, igralište je bolje bilo da igrališta nema. Nema tu neke omladne naručite koji će im se digni. Da se može naći neki položaj gdje bi mogla omladna se zabaviti. Ako je to, a da zna narod u Šipavi, stari ljudi, i ja sam stara, da bi bolje bilo koristi kad bi se neko zaposlio, nego što će se djeca igrati. To je moje mišljenje, ali ja ne znam. Ajde Pavek, ćeva bati loptu. Apartmani zahtijevaju tiše područje, da je tišina, da je mirnoća. A igralište je tu blizu za vas i manje i veće. Ako igralište dalje, mala djeca ne mogu poći na igralište. A apartmani mogu biti malo dalje u tišini, u miru. I to bi bilo rješenje i za vas i za apartmane. A dobro je jedno i drugo. Možda bi se moglo naći rješenje, ali nikako obećanje, nego zaista rješenje, da se ne dogodi da se djeci uzme uz obećanje, pa se naprave apartmani, pa se njima obeća. Najprije treba djecu, to je moje mišljenje, moj stav, inače razmišljanje. Oni imaju svoje mjesto okupljanja, njima treba napraviti mjesto jednako, adekvatno, blizu, da im je zgodno, blizu škole, da ne moraju gubiti puno vremena, da im je blizu, kao što je to. Znači na vama, na Šipancima i na njihovim gostima da pronađete zajedno sa mjesnim odborom i ne znam, eventualno sa svećenikom nekakav teren koji bi se mogao urediti kao alternativa našoj parnici. Dakle, igralište, da, svakako mora biti igralište za mladost koja je toliko brojna u našem mjestu. Mora biti, ali ako je došao gazda i rekao morate napustiti, onda trebamo tražiti novo rješenje. Preuređivanjem, odnosno izgradnjom zgrada, odnosno izgradnjom kuća na prostoru postojećeg igrališta, treba će potražiti svakako alternativno rješenje sa školom, sa crkvom, sa mjesnom zajednicom, sa gradom Dubrovnikom, gdje premjestiti, odnosno kako dislocirati postojeće igralište. Mi smo sa gospodinom Brajevićem, sa gospodinom Kisićem, sa župnikom smo razgovarali, vodili smo nekolicinu dosadašnjih razgovora i ja mislim da će postojati, odnosno postoje već kvalitetna alternativna rješenja u okviru Šipanske luke gdje bi se takovo igralište moglo smjestiti, jel tako? Pozivajući se na pitanja koje postavljate, ja bih vam preporučio, rekao bih se, nemojte se uopće brinuti, jel tako? Ja sam siguran da ćemo mi naći zajednički jezik, odnosno zajedničko rješenje za igralište, jer mi smo prije svega došli ovdje živjeti, stanovati i imati pravi suživot sa vama, jel tako? Znači, prije svega mi smo zainteresirani i mjesto će biti pronaći pravo rješenje za to. Ajmo dalje.
In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. In the jungle, the quiet jungle, the lion sleeps tonight. Tri, četiri. Ljetna škola filma Šipanj.